Dragi gledatelji, dobar nam dan u još jednoj emisiji na dnevnoj bazi. Danas ćemo govoriti o problemima glazbenika u Dubrovniku uopće, ali naravno i ovim problemima koji su ih snašli sad u doba korona pandemije. S nama u studiju su Maja Grgić i Niko Novaković. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Nažalost, nisu baš neke vedre teme o kojima ćemo govoriti, jer stanje baš i nije tako sjajno. Ono što ćemo prvo napomenuti, o čemu ćemo prvo govoriti, je nedavna situacija kada su glazbenici nekako jednoglasno digli glas i rekli o čemu se radi i što se događa, kada je donesena ona odredba kako se ne smije svirati ništa jače od 50 decibela, nema svirki uživo, nema DJ-eva, nema ništa. Vaše reakcije tada su bile opravdano burne. Apsolutno. Da. Bile su burne iz više razloga, zato što smo i onako u Dubrovniku i općenito u Hrvatskoj u situaciji u kojoj ne znamo što će biti sutra. Jer kao glazbenici koji smo čak i školovani i završili fakultete i sve to skupa, ako se ne bavimo klasičnom glazbom i ako ne sviramo neki instrument i ako nismo dobili... Ako nismo bili te sreće da se zaposlimo u simfonijskom orkestru ili, ne znam, evo pričat ću sad o Dubrovniku, nažalost, nismo u mogućnosti uopće da imamo plaću od početka, mislim, da radimo od početka do kraja mjeseca, da radimo tijekom cijele godine, da smo kreditno sposobni, nemamo apsolutno, znači, nikakva prava kao takvi. A s druge strane, smatram da smo... od izuzetne važnosti za ovaj grad, za turizam, jer i kad pričate sa ljudima, ne znam, o onome što se događalo prije rata, svi će vam reći na svakom koraku je bila živa glazba, nešto se događalo, bilo je lijepo. Znači, unazad isto tako, ne znam koliko godina, dok se sve to nekako i odvijalo u gradu, imao si se zašto ispustiti u stari grad. Mislim, koja je svrha kad nema dubrovačkih ljetnih igara, uopće biti u gradu, možeš sjediti u kafiću kao i u svakom drugom. Divan je stari grad, sve je to super, prođeš, vidiš, ali nema ništa što bi te zadržalo. Tako da, u stvari, mi smo oni koji nosimo ovaj grad svake sezone. Mi smo zvučna slika ovog grada, koju su u jednom trenutku jednostavno odlučili maknuti. Mislim, ničim izazvani. Ljudi koji odlučuju o takvim stvarima bi se trebali prošetati i poslušati muzičare na određenim punktovima gdje su svirke, pa vidjeti da li uopće postoji ikakva opasnost od žive glazbe. Znači, ne postoji nikakva opasnost. Jedino što ti živa glazba može donijeti u stvari u našem gradu je ljepota i neki trenutak ispunjenosti kad ti gost priđe i dođe i kaže uljepšali ste mi... ne znam, moj boravak u Dubrovniku, ovo je najljepši trenutak cijelog putovanja, gdje god smo bili, evo, tu smo uživali. Mi to imamo i onda nam mi to onako... imamo i ne znamo to cijeniti. Znači... I onda, prosti, da ti uskočim u riječ. Generalno mi se čini da je u trenucima bilo kakve gospodarske krize, ova branša glazbenika smatrana nekakvim viškom. Točno. Znači, kad se dogodi nekakva kriza, glazbenici su prvi koji dobiju po svojim leđima. Znači, njih se niti se angažira, niti se misli o njima, ne znam nija što. U trenucima gospodarskog obilja, ne znam nija čega, vi ne možete zamisliti niti jedan ugostiteljski objekt, bilo kakvu proslavu, koncert ili situaciju u kojoj su ljudi opušteni, a da nema glazbe. Kompromisa nema. Dakle, ovaj koji je pisao ove mjere i koji je razmišljao o mjerama, on apsolutno je tu jednu populaciju je potpuno uništio i povezio. Mi ne možemo se oprostiti još samo sekundu. Mi u Dubrovniku i mi glazbenici koji živimo na način na koji je Maja rekla, se ne možemo mjeriti sa velikim zvijezdama, pod navodnike, sa ljudima koji imaju velike tantijeme, koji žive onaj nekakav lagodni život i s kojim se mi, među ljudima koji nas ne razumiju na taj nekakav način kako to funkcionira, poistovjećujemo. Znači, nas neko uspoređuje s nekim koji je dobro potkovan, da bilo kako puštanje glazbe, ne znam ja čega na televiziji, on dobio tantijeme, on faktički ne mora ni svirati. A mi se svi mučimo i na kraju krajeva, zbog ove nekakve
kulturne nemaštovitosti u našem gradu. Kultura ne postoji. Mi smo spali na branšu koja u stvari zabavlja. Mi moramo svira gađe. I nemamo od čega drugoga, nemamo od čega drugoga živjeti. Tako da je jednostavno ovaj naš glas i ova naša pobuna je borba za egzistenciju. Zato što ako si izabrao, prosto molim te što te prekidam, ako si izabrao biti glazbenik i ako isključivo želiš živjeti od glazbe, a i stvoriti nešto svoje i napraviti nešto svoje, znači ovo je jako, jako težak posao. Mislim, moraš ga jako voljeti, jer stvarno, vjerujem, jako je stresan, jako je težak posao, koliko god to možda ljudi sa strane ne vide. Ljudi sa strane vide samo blještavilo, prekrasnu Maju koja prekrasno pjeva. Hvala a što je iza toga? Ali ta prekrasna Maja koja prekrasno pjeva, hvala ti na komplimentu, radi kao mali crvi mrav da bi došla do toga da može održavati onaj nekakav svoj drugi dio karijere u smislu da se mogu pozabaviti svojim autorskim stvarima, jer građenje karijere na taj način stravično puno košta. Da. Iziskuje užasno puno truda, vremena, o novcima, da ne pričam. I ako nam se ukine mogućnost da radimo na način na koji radimo, a da ne kažem da smo sami zajedno sa ugostiteljima ovog grada u stvari stvorili nova mjesta za svirke. Napravili smo bine, pozornice, znači sve smo to nekako sami iskreirali zato što ljudi koji bi se trebali baviti kulturom u ovom gradu, a mi nismo nekultura, mi spadamo definitivno u taj dio kulture, samo zato što nismo, ne znam, mainstream nekakva ono, glazba koja se danas sluša, zato što smo otišli u nekom drugom pravcu, ne znači da nismo kultura. Jer jesmo. O kulturi, o gradu, o svirkama, o odnosu prema glazbenicima nastavljamo nakon kratkog predaha. Ostanite uz nas. Dragi gledatelji, vraćamo se razgovoru. S nama u studiju su Maja Grgić i Niko Novaković. Razgovaramo o glazbenicima, o glazbi, o umjetnosti u našem gradu i odnosu prema svemu tome, je li ispravno ili nije. Nedavno ona vijest koja je nekako probudila cijelu ovu priču, bila je puštena van na potpuno pogrešan način. Evo, Niko, ti pretpostavljam možeš posvjedočiti kako je sve to skupa izgledalo. Dopis je došao ugostiteljima, odnosno mail. Ti si isto tako i ugostitelj. Pa do mene je došao glas. Da vam budem iskren, nisam dobio čak mail, pa sam preko Viber grupe koju imamo mi ugostitelji Dubrovnika postavio pitanje je li ovo moguće, da je ovo istina. Ono, jako začuđeno, gdje su mi kolege potvrdili, čak su mi slikali, oni koji su dobili obavijest pisanim putem, su mi slikali tu nekakvu odluku i nastoje jednostavno šok među svima nama. Kako sam ja djelomično i ugostitelj, isto tako i glazbenik, i ovim putem se moram nekako ograditi. Ovo je sve što govorim, govorim u svoje ime. Ne govorim u ime ni ugostitelja, ni glazbenika, iako apsolutno radim i u smislu ugostitelja i glazbenik. Nadam se da će ovaj nekakva naša priča danas i naš glas nešto doprijeti, nešto učiniti. Tako da nikome nije ovlastio da pričam u ime neke velike skupine. Evo, ja bih vas pitala, je li taj dopis i ta odluka i ta mjera koja je trebala biti donesena, onako nesmotreno donesena, tih 50 decibela zaista je čudno, bilo uvrijedljivo za vas, glazbenike? Osim toga što vam se brani rad, je li takva odluka uvjerljiva? Ko to donosi? Kome takve stvari padaju na pamet? Kako ste to doživjeli? Naravno da je uvrijedljiva. Mislim, ja ću samo ovo reći. Užasno je uvrijedljiva, zato što mislim da to donose ljudi koji apsolutno nemaju nikakvu glazbenu naobrazbu i nemaju pojma o čemu pričaju. I prvo bi se trebali pozabaviti što se toga tiče upravo tim problemom. Da se na ključna mjesta gdje se odlučuje o takvim stvarima zaposle ljudi koji su obrazovani glazbeno i koji imaju uopće sluha za kulturu. A dobro, ali ovo ima veze sa fizikom. Mislim, 50 decibela, to je šapa dvoje ljudi. Ako imate ali upravo je u tome stvar. Znači, zabranili su ti da uživo izvodiš glazbu, ali su ti zabranili i da je puštaš. Zabranili su ti je i da je puštaš, tako da ne daj Bože dobiješ i neki tantijem možda. Da dobiješ neku naknadu negdje. Pa zar ne? Absolutno. Da, to je presmiješno. A kakav bi bio ovaj grad, iti jedan grad na svijetu bez glazbe?
Ne, pogotovo ovaj kakav bi život bio bez glazbe na kraju krajeva. Da. Odnos prema glazbenicima od samom početku ove pandemije bio je nepravedan. Glas su isto tako tada digli ovi malo veći o kojima smo govorili, koji imaju tantijeme i tako dalje i tako dalje. Kada ih se prozivalo šta vi sad hoćete, evo vas pa kopajte, patite malo ko što smo mi to radili, vi ste do sad lagodno živjeli. To se vraćamo u tom lagodnom životu koji zapravo i nije lagodan život glazbenika u gradu i u Hrvatskoj. Država isto tako nije baš puno dala. Država nije ništa dala. Znači, Hrvatska glazbena unija... Dala je zabrane. Točno. Hrvatska glazbena unija se izborila, mislim da su mogli napraviti puno više. Napravili su. Neću govoriti nešto što ne znam. Možda su ljudi stvarno napravili apsolutno sve što je bilo u njihovoj moći, ali to je u stvari bilo smiješno. Ono što je podijeljeno nama glazbenicima koji nismo velike hrvatske zvijezde i kao što opet kažem, taj neki mainstream današnji te glazbe, mi smo od toga uspjeli platiti, ne znam, račune za jedan mjesec. To je bila jednokratna godišnja pomoć i ti se snađi kako god znaš i umiješ. Ako imaš sposobnost, mogućnost da radiš nešto drugo, ako će te iko zaposliti u ovoj pandemiji, u ovoj situaciji, super. Ako nemaš, ne znam, ja stvarno ne znam kako su moje kolege živjeli, evo, u Zagrebu. Ja sam imala sreću da imam obitelj koja radi, ne znam, da sam bila, evo, na Maldivima za Božić i Novu godinu. Opet sam pozvana od strane stranih glazbenika, da sam uspjela, evo, i tu nešto zaraditi, da sam se uspjela maknuti iz ovog ludila. Znam dosta glazbenika, recimo, u Zagrebu koji su bili doslovno gladni, evo. To je zapravo preživljavanje. To je zapravo preživljavanje i zanemarivanje cijele branše. Zato kao... što smo podcijenjeni, zato što, evo, mislim, jedna smiješna situacija. Jednom prilikom je prišao neki odvjetnik od svojih 30 godina koji me htio počastiti pićem. Pa me pitao što radim, a ja sam dosta kasno otišao u stvari studirati. U London studirala sam, ili glazbenu akademiju. Ja sam rekla da studiram, on me pita što studiraš. Ja sam rekla da studiram na glazbenoj akademiji. On je rekao, pa zar se to studira? To je jako zanimljivo. Ali, evo, očito nismo važni po tom pitanju, tako da se država uopće ne brine za nas na taj način. I mislim da bi stvarno trebalo malo poraditi na tome. Da, sad se opet vraćamo onome, ona se našminka i pjeva. Točno. Našminka se i pjeva. Zar je moguće da ljudi tako zaista razmišljaju? Da. Nećeš ti tvog posla, ti tamo sjedneš, još si uzela neku barsku stolicu, malo sjedneš, uzmeš mikrofon, nešto pjevaš, mašeš rukama. Pa da, ne govorim kako razmišljaju o nama rockerima. To je tek tema za sebe. Mislim, tek kulturna kategorija. Da. Mi se ne šminkamo i mi ne pjevamo. Oni su dno društva, ali smo prije nekoliko... Ja, vi pijete, vjerojatno, i pjevate. Šta nam i fali? I derus. Kako je sad situacija? Stigneli se, odsvirali se, imali šta svirki, neću reći gaža, imali šta svirki. Što se sad događa? Ozbiljnih projekata i koncerata nema. Novaca za to trenutno nema, interesa za to trenutno nema. Zato što se stalno priča da nas opet čeka novo zatvaranje. Neko kaže, ne znam, za 5 dana, neko za 15 dana. Niko se ne usudi uopće raditi ništa po tom pitanju. Evo, ja sam pozvana recimo da pjevam u Slavoni na jazz festivalu koji traje, ono, održava se već zadnjih 10-15 godina. S tim da sam, evo, svaki drugi, treći dan sa organizatorom na telefonu jer on još uvijek ne zna da li će se to održati ili neće. A gaže koje nas održavaju na životu u smislu ono, da možemo preživjeti, platiti račune, ima ih. Novaca je jako malo, a posla je jako puno u tom smislu. Mislim, sad se svi bore, ugostitelji se bore u stvari da opstanu. A da bi bili drugačiji od onih drugih ugostitelja od restorana do, žele angažirati glazbenike. Jeli? I onda je to nekakva situacija u kojima pomažemo jednim drugima, eto, da preživimo sve ovo, da izađemo iz toga. Htjela sam da razgovaramo možda malo i o cijenama. Cijenama nastupa. Evo, vaši kolege nedavno su doživjeli i poziv. Možete li doći svirat? Pa, kad i gdje, tad i tad možemo. Cijena, a mislili smo da dođete džabe.
Da. A to je, to nekako, pa to je nekako nastavno na onaj naš uvodni dio. Onaj, u kojem smo rekli da, da su glazbenici jednostavno u kriznim vremenima oni koji su nepotrebni. Osim u onim trenucima kad se, evo, da budem brutalan, popije, pojede, pa onda se zapjeva, pa onda ajde, daj, svira. Svakako, cijene jako teško postići u ovim trenucima. Ne samo postići, nego je jako teško vratiti se na ono vrednovanje koje je bilo prije ove krize. Mislim, pogotovo neću njezino ime pričati, ali u ime nekakvih glazbenika koji su završili akademije i rade na način ko što radi Maja i ostali, mi imamo nekakvu drugo vrednovanje. U nas jako teško je da će poslodavac izdvojiti toliki iznos koji je nemoguće, koji je nekad bio ovaj, mislim da je nemoguće. Kažeš, glazbenici su nepotrebni. Ko je na Titaniku zadnji svirao? Ko vraća moral? Ko vraća nadu? Ko ne znam, veliča ljubav nego glazba? Koliko tugu, toliko radost? Mislim... Gledajte, jako teško će te stvari profunkcionirati dok nekakve te nekakve kulturne vodilje u ovome gradu ili općenito u ovoj državi ne stanu na kraj reću idemo nešto raditi, idemo maknuti stvari s mrtve točke. Idemo ovo sve pokrenuti, idemo vratiti narodu optimizam, veselje i ne znam nešta. Mislim da je tu opet glazba na prvom mjestu. Glazba, kultura u smislu, ne znam, kazališnih predstava i izložbaba i svega. To bi jednostavno trebalo ljudima otvoriti na koji način, ne znam, ali... Što bi grad mogao recimo napraviti? Kako vratiti kulturu tamo gdje je mjesto? Mislim, kulturu da nisu samo ljetne igre, da nije samo DSO. Što bi mogu napraviti? To je odlično pitanje. Puno toga bi mogao napraviti. Mogao bi pripremiti nekakve ljetne pozornice ili nekakve zimske pozornice. Trebao bi kulturu proširiti u odnosu na razmišljanje da postoji samo DSO i kazalište Marina Držića. Prosti, samo si prosti, ja sam tebi. I recimo folklorni ansambl Linđo, to su tri nekakve institucije gradske koje postoje i koje drže u kulturu grada i koje su stvari, kultura grada je svedena na te tri stvari. Onda imate platformu za provođenje kulture, a to su Dubrovačke ljetne igre koje forsiraju domaće izvođače, međutim na koje je jako teško doći sa strane ako ne spadaš ili klasičnu glazbu ili ako nisi glumac koji će glumiti Marina Držića ili neki komad ili ako nisi, ne znam, jednostavno ne možeš tome prići kao domaći. Mi smo, evo konkretno mogu spomenuti naš bend Atlantida, smo spremali jedan veliki projekt sa Dubrovačkim simfonijskim orkestrom u kojemu smo htjeli proslaviti 30 godina svoga rada. Damir Butigan je pripremio kompletne aranžmane, sve smo to napravili. Taj projekt je, kome god smo ga predstavili, fenomenalno, međutim mi nikako ne možemo doći na poziciju ili situaciju da ta priča bude izvedena i napravljena. Čak je bila nuđena i za otvaranje ljetnih igara, pa je na kraju cijela crvena jabuka, na to je bilo 50 godina. To je isto nevjerojatno. To je isto nevjerojatno. Znači, mi domaći glazbenici jednostavno ne možemo pristupiti. Da li su to ljudi koji to vode ili su to... Ja to stvarno više ne... Dižemo ruke na neki način. Borit ćemo se, ali stvarno više nemam pojma šta reći. Evo, moramo napraviti još jedan kratki predah, vraćamo se razgovor. Ostanite uz nas. Dragi gledatelji, vraćamo se razgovoru. Naši gosti su Maja Grgić i Niko Novaković. Glazba, umjetnost, glazbenici u našem gradu i njihov položaj sada. Evo Maja, kako je to bilo prije cijele ove priče 2019. godine? Jesu li se tad barem stvari, barem malo odvijale u pravom smjeru? Svirki je bilo, moglo se, ali što se zapravo događalo? Pa zapravo nije puno drugačija situacija nego danas. Ova korona je u stvari samo nekako potakla ljude da puste svoj glas, ne bi li došlo do nekakve promjene. Evo, malo prije sam se išla odbaciti njemu u riječ. Mi u Dubrovniku nemamo niti jednu koncertnu dvoranu. Mi uopće nemamo mjesto gdje bi mogli organizirati nikakve festivale. Nema ni interesa za to. Na kraju krajeva
tko god je pokušao bilo što napraviti, to jednostavno nije, evo, nije zaživjelo u gradu. Iz kojeg razloga, nemam pojma. Glazbenici koji su odlučili živjeti ovdje, svirati ovdje i raditi ovdje, kažem ti, mi smo doslovno iskopali, izmislili, pronašli mjesta na kojima smo postavili nekakve pozornice i koncertne dvorane, ono gdje ljudi uopće mogu doći čuti bilo što drugo, kao što je on rekao, osim klasične glazbe. Koliko nam je to dobro išlo za rukom, i to je pitanje, jer svi radimo isključivo za sebe i radimo sve. Znači, ja ugovaram poslove, ja tražim glazbenike, ja organiziram glazbeni program, ja na kraju sve to sprovodim i užasno je u stvari teško, stvarno je teško. Evo, ne znam što bi ti rekla, ova korona je u stvari dovela samo do toga, danas je izgurala potpuno u kantun i rekla, evo sad nećete moći raditi ni ovo, možda... Kopajte patate. Kopajte patate, da. Da. Ali kad se dogodi da Maja ostvari veliki uspjeh vanka, kad Atlantida izbaci neki bomba hit, onda vas svi svojakaju, onda ste naši, naravno, dođite. Naravno, naravno, naravno. Je li to uvredljivo? Pa jest. Uvredljivo, evo ja ću reći svoje iskustvo koje, ja ti dan danas plaćam studentski kredit. Znači, ja sam studirala u Londonu. Ja nisam imala nikakvo zaleđe, nisam imala ni roditelje koji su to mogli isfinancirati, niti sam ikad to ni htjela, jeli? Nekako sam sve to odrađivala sama. To je bila moja želja i dan danas plaćam za to. Kad sam dobila Porina i kad sam dobila status nagradu, dobila sam užasno puno pohvala. Mislim da je čak bilo kao da sam prva Dubrovkinja, jeli, koja je donijela te nagrade u ovaj grad. Ne znam da li je iti jedan drugi izvođač, pjevač, pjevačica dobio tu status nagradu, nebitno. It's okay. A u trenutku u kojem sam otišla pitati od grada stipendiju, ismijali su me. Da. Ismijali su me, izašla sam vani uplakana i tražila sam način na koji mogu isfinancirati uopće svoju školu. Još jedna nevjerojatna situacija se dogodila, da sam kontaktirala Ministarstvo kulture u Zagrebu, da sam se predstavila, da sam rekla ko sam i što mi treba, da je tadašnji ministar, odnosno njegova tajnica koja me prebacila, znači, njemu na telefon, da je rekao, Maja, ja znam ko ste vi, ja pratim vaš rad. Ja sam bila u totalnom šoku, jer u svom gradu u kojem živim i radim, ja sam morala na sastanak donijeti i svoj CV i svoj CD i svoje, ne znam, sva svoja nekakva dostignuća. Oni su se čudili. Ja sam 6 mjeseci prije toga dobila pohvalu za nagrade koje sam dobila, a poslije toga bili, razumiješ, ljudi u totalnom čudu. Nebitno. Čovjek je rekao meni, mi smo već zaključili manje više stipendije, ali dajte mi 7 dana, ja ću se potruditi napraviti sve što mogu. Ja sam dobila školarinu za prvu godinu od Zagreba. Od Dubrovnika nisam dobila ništa. U Dubrovniku sam sretna što sam uspjela pokrenuti, bar na neki način sam ih uspjela potaknuti da razmišljaju o kreditiranju studenta. Mm-hmm. Znači, studentski krediti koji su svugdje u svijetu najnormalnija stvar, jel? Oni su se ovdje čudili i nisu znali uopće da to postoji. I to je ispalo na kraju onako malo neobično, zato što koliko sam upoznata u cijelom svijetu je maksimalna kamata na kredit studentska 2%, ovdje 6,5%. I sad kad sam ja trebala taj kredit staviti u moratorij, i to je bio problem. Znači, grad baš nije imao pretjerano sluha ni za to. Trebala sam toliko papirologije napraviti, pa ne znam, vući ljude za sobom, tatu da potpiše, otvoriti mirovinsko osiguranje, mislim, i takve drame. Ok. Tako da, situacija općenito u ovom gradu ne funkcionira što se tiče muzičara. Mislim da bi se stvarno trebala napraviti nekakva udruga koja će štititi muzičare, koja će govoriti u ime muzičara u ovom gradu. Evo. Zaista bi, i evo, puno još tema o kojima bi mogli govoriti. Nekako mi se čini da smo tek otvorili
da. Otvorili temu, ali vjerovali ili ne, nažalost, već nam se vrijeme potrošilo. Tako da vidimo se ponovno u našem studiju, to sam sigurna, i želim vam svu sreću jer vi jeste ta kultura našeg grada i ona radost koja pomaže i kad je lijepo i kad nije. Puno vam hvala. Hvala. Hvala vima, dragi gledatelji, na pozornosti. Ostanite i dalje uz Libertas televiziju.